Uoči njihovog odlaska na svjetsku turneju sa Sir Eltonom Johnom, novinarka Željkica Makanec snimila je višesatni biografski razgovor s Lukom Šulićem i Stjepanom Hauserom iz Two Cellos. Donosimo nikad dosad ispričanu priču o ovim našim mladim, svjetski poznatim glazbenicima. Kako su se upoznali? Kako su ustrajali nakon prvih posrta i svladali sve prepreke? Ekskluzivno donosimo fotke iz njihovog djetinjstva. Godine mukotrpnog školovanja i odricanja morali su se kad tada isplatiti. Magistrirali su u Engleskoj i postali planetarne zvijezde. Riječ je Ludnica. Na prvoj su velikoj turneji u životu, a publika je u deliriju. Stjepan Hauser! Luka Šulić! Koliko im nastup s Eltonom Johnom znači za karijeru, valjda nije potrebno objašnjavati, a nije zanemariv ni broj 0, što će im se povećati na računu. Neposredno uoči svjetske turneje, u svojoj onoj žurbi i stisci, dečki su nam ukazali veliku čast. Cijeli dan su odvojili za dobro je znati. Znate ko su oni? To oni sviraju, oni smut kriminalna. Ona dva debila. Ja vam se sviđa? Mom tati se isto jako sviđa, oni kaže svaka čast. Saga o slavi počela je nedavno, 20. siječnja ove godine, kada su Luka i Stjepan uploadali baš ovaj spot. Njihova obrada hita Michaela Jacksona na YouTube-u je do zaključenja ovog priloga pogledana točno 6.070.565 puta. Smooth Criminal je odlično paše na čelu. Jako roka. Ima taj super riff. Ellen DeGeneres, čim je vidjela spot, pozvala ih je u svoj mega popularni show. Tijekom nastupa Stjepanu se oštetilo gudalo. Probao sam svirat, ali nije išlo na drvu. Svirao još jedno 15 sekundi samo s drvom, ali... Išao sam onda, sreća da sam imao neko rezervno. Neko tamo njihovo, nisam imao svoje. Nisu promakli ni Perezu Hiltonu, najutjecajnijem hollywoodskom showbiz blogeru. Za njega su zasvirali na autobusnoj postaji. Nisu promakli ni Eltonu Johnu. Nabavio je broj telefona, osobno nazvao dečke i turneja je dogovorena. I mislite da već sve znate o prekretničkom spotu. Griješite. Dosad je samo nekoliko osoba znalo tko je ova mlada dama. Vrijeme je za prvu ekskluzivu. To je jedna djevojka, moja djevojka. Ime joj je Mija, živi u Zagrebu, talentirana je pijanistica, a očito i glumica. Ona i Luka su zajedno, kažu, od kada znaju za sebe. Turneja sa Sir Johnom sjajna je prilika i za promociju njihovog netom objavljenog albuma. Two Cellos, Luka Šulić i Stjepan Hauser. Završavali su ga upravo dok ih je naša kamera snimala. Mjesto radnje Morris Studio u Zagrebu. Dečkima je bio drugi dom oko 2 mjeseca. Bolje je pitanje koliko provodite izvan studija. Ja smo gotovo stalno ovdje. Ali u isto vrijeme znamo da je sad vrijeme da idemo do kraja. Bez stajanja. Možda od cijele sage o slavi ne bi ništa bilo bez čovjeka iz pozadine, vlasnika studija, Mire Vidovića. Izbjegava riječ menadžer, kaže da se prostituirala. Od početka je uz projekt Two Cellos. Njemu se može zahvaliti i to što je album izašao pod prestižnom etiketom Sony Masterworks. Nije bilo još ništa konkretnije. Dok mi nismo stupili sa našim poznanicima i prijateljima u New Yorku koji su stvorili neke talente prije nego što su oni radili u Sonyu. Album sadrži 12 pjesama, to je stilističkih obrada hitova koji izvorno izvode Kings of Leon, U2, Nirvana, Guns N' Roses. Ovo što smo mi odabrali, to je najgora moguća kategorija. Zašto? Zato jer mi moramo dočarati zvuk cijelog benda, cijelog orkestra na samo 2 instrumenta i to je nemoguća misija. Cijenim jako glazbenike koji jako dugo već traju i koji su ostali normalni svo to vrijeme. I ljude koji su započeli nekakav novi smjer, novi pravac. Ne slušam baš klasiku u zadnje vrijeme. Obožavateljima su već ponudili i novi spot za pjesmu Gunsa Welcome to the Jungle.
I on obara rekorde. U samo prva 2 tjedna pogledan je više od 874.950 puta. Tolika su već slavna imena spomenuta, no dečkima je jedan bend ipak najdraži. AC/DC. Oni upravo tome i teže, žele biti AC/DC na violončelima. O uspjesima Tučelos manje više se sve zna, no oni nisu pali preko noći. Iza njih je 2 desetljeća odricanja, rada, posrtaja, prepreka. Luka Šulić. Njegove dječje i mladenačke fotke, koje upravo gledate, nikad dosad nisu bile objavljene. Rođen 1987. u Mariboru, otkud mu je majka Alja, otac Božo, inače Dubrovčanin. Ondje se doselio jer je dobio posao u operi. Svi smo muzičari u obitelji. Tata je violončelist, mama je glazbeni teoretičar, mlađa sestra svira violinu, a brat se bavi hip-hop produkcijom. Da nije bilo mame, gimnazijske profesorice, vjerojatno bi još kao mali odustao od glazbe, razlog sramežljivost. Sjećam se, na prvom nastupu me mama vukla na pozornicu i ja umjesto da gledam u publiku sam gledao u stijenu ovako. Postepeno sam se priviknuo i sad gledam u publiku. Stjepan Hauser. I ove se fotke prvi put podastiru javnosti, rođen u Puli 1986. Također okružen glazbom od malih nogu. Mama je neko vrijeme svirala udaraljke, a tata gitaru, onako iz gušta. Sestra piše jazz kritike, a brat je jazz trombonist. Čudno je to da sam ja uopće počeo svirati čelo, jer u tako jednoj sredini kao što je Pula, nije baš običaj. Ako neko ide u muzičku, ode na klavir ili violinu i to. Imao je 8 godina. Tvrdoglavost, inat, ustrajnost, ključne su to riječi. Ja sam baš insistirao da bude čelo, jer čuo sam ga na radiju i oduševljen sam bio sa zvukom. Čak ko tako mali sam osjetio ljepotu tog instrumenta. Čak sam ga radio od kartona, svoje čelo sam napravio prije nego što sam krenuo u muzičku. Obojica se još kao osnovci susreću na glazbenim natjecanjima diljem Hrvatske. Bili smo uvijek ja i on napredni, osvajali nagrade, išli na seminare. Tako smo se znali jedan za drugog. No počeli su se družiti tek pod kraj srednje. Luka se školovao u Zagrebu, Stjepan u Rijeci. Prijateljstvo se rodilo, otkrivaju na nekom natjecanju u Zadru. Napili i svirali duete zajedno. Zvučalo falš dosta. Ali kemija je bila prizorna. No treba će još dosta vremena da se iz te kemije nešto konkretno izrodi. Putevi su im se opet razilazili. Upisao studij u Beču na akademiji, Bečkoj akademiji. Slijedi postdiplomski u Londonu na Kraljevskoj akademiji. Program Master of Arts, znači magisterij kao nekakav. I dok je Luka u Londonu završavao inozemno školovanje, Stjepan ga je ondje započeo. Trinity College of Music, tamo sam dodiplomski, onda sam išao na postdiplomski u Manchesteru Royal Northern College of Music, a u Americi to kod Bostona privatno. Privatno ga je trenirao ni manje ni više nego legendarni Bernard Greenhouse. I rezultati su morali doći. 2009. osvojio je VTB Capital Prize for Young Cellist. Iste godine Luka je pak u Varšavi triumfirao na 7. Lutoslavski International Cello Competition. No vrhunsko školovanje ima i svoje naličje, što se posebno odnosi na Luku. U Zagrebu i Londonu podstanar, u Beču u studentskom domu. Stipendije su tek povremeno i tek djelomice pokrivale troškove. Dijelom se samo financirao koncertiranjem i nagradama. Dijelom su skakali roditelji, koje je znao viđati i samo jednom godišnje. Sve te godine puno odricanja, ne samo od nas, nego i naših roditelja. Tako da mislim da su jako sretni. Zahvaljujući njima mi smo tu gdje jesmo. Odricanje se oplodilo. Slijedi još jedna vijest koju malo tko zna. Luka je koncertom završio postdiplomski samo nekoliko dana prije odlaska na turneju s Eltonom Johnom. U Wigmore Hallu u Londonu cijelovečernji koncert, što je jako prestižno za klasičnu glazbu. Dečki, svaka čast. Sada ste obojica magistri glazbe. Još jedan zasluženi pljesak.
I potkraj reportaže još jedna potvrda kako uspjeh ne stiže preko noći, nego je plod upornosti i ustrajnosti. Danas svako dijete zna za tu Čelos, mediji se trgaju za izjave Stjepana i Luke, ali zaboravljaju da je njihovo prvo zajedničko djelo prošlo neslavno. Mi smo počeli pričati o tome u Londonu prošle godine, 10. mjesec, 11. I prvo smo snimili zajedno jednu klasičnu stvar, ali amaterski, samo s jednom kamerom. I to smo stavili prvo na YouTube, međutim, to nije izazvalo nikakav skandal. No dečki nisu odustali, kao što to nisu ni prije. Svijet im je sada, čini se, pod nogama i ne kane na tome stati. U ponedjeljak, za 3 dana, izlazi Urbanov album. Njegov osebujni vokal prati Stjepan Hauser na violončelu, a slijedi još jedna glazbena poslastica. Meni Oliver je bio uvijek najveći uzor ovdje u Hrvatskoj. On je meni najdraži pjevač uopće. Urezao mi se pod kožu od malih nogu još. I uvijek mi je bio sam svira s njim. Prvo kad sam ga sreo sam bio mali i sjećam se da sam drhtao sav i dao sam mu da mi potpiše i sve mi se treslo. Ostvario mu se dječački san. Na jesen izlazi zajednički Dragojević Hauser album. Tada će dečki, još jedna vijest, možda već biti na svojoj prvoj samostalnoj turneji. Od Hrvatske do Amerike spremaju spektakl. I mi razvijamo posebna čela za njih koja će biti mobilna, znači neće biti na stolicama. Oni će kao gitaristi začeti po stage-u svirati. Čini nam se poznatim. AC/DC. AC/DC. Dečki, jedva čekamo.